Sad ćemo riješiti treći zadatak pod A i pod B, u stvari kratka uputa s treći A i dat ćemo rješenje trećeg B. Pripreme za treći ili četvrti ispit, kako ko zove. Ovo nam je treći A. Njega smo već tamo riješili, znači dobijemo x je veće od minus 2. I šta sad radite? X je veće od minus 2, znači novom tehnikom ovdje stavite ovako špic zagradu, jel? I ovako to šatirate. A onda, ovaj drugi, x je manje od 5, stavljate opet tu špic zagradu i nagnete ovu šrafuru u kontrastranu, jel? I dobijete opet ovu sliku da je rješenje od minus 2 do 5. Otvoreni interval, lijevo i desno otvoreni interval, jer je znak taj. Idemo sad dalje u, dakle idemo u treći B. Ovo nam je treći B. Znači ovaj tu je treći B, on je uzet iz naše zbirke. Znači on je kod nas sedmi. Znači što radite? Ovo, prvo imate sustav dvije nejednadžbe, imamo razlomke, pomnožimo sa 2. 2 i 2 se krati, ostaje ovo, 2 množi i ovoga, i ovoga, i ovog, i ovog. Dakle, pomnožimo, sredimo, sve nepoznanice idu lijevo, sve poznanice desno, dijelimo s minus brojem, okrećemo znak nejednakosti. Što ovdje desno radimo, ovo je drugo, množimo sa zajedničkim nazivnikom od 2 i 3, to je 6. Nakon kraćenja množimo, sve nepoznanice lijevo, sve poznanice desno, kad mijenjaju stranu, mijenjaju predznak, zato je ovo minus 3, jer je ovdje bio 3x. 4 ide na kontrastranu. Dijelimo sa 3, to je plus broj, znači znak ostaje kakav je bio. I što sad imamo? Kaže nam ovako, x manje od minus 3 petine, znači po novom vi možete ovako crtati kao ja, ili ovdje stavite ovaj znak ovako i opet ova šrafura ide u ovu stranu. Ovo bi tu, ako crtate ovom starom tehnikom, znači ovako, onda ovdje možete staviti prazan kružić, jel? I ovdje je prazan kružić. Poanta u svemu je da ovdje, kad stavite ovako, idemo, šrafura ide u ovu stranu, jel? A ovaj drugi, kaže sve veće od, svi x veći od minus jedne trećine, znači opet taj znak ovako. I sad nagnete ovo u ovu stranu. Di si sjeko, crvena i plava, nigdje nema rješenja. Ili ako ćemo ga crtati na brojevnom pravcu skroz iz početka, onda ovdje stavimo da je minus 3 petine, ovdje minus 1 trećina, ovdje nam je 0. To je jako bitno da vidimo koji broj je manji. Manji onaj, pretvorite ga u decimalni zapis i vidite da je ovaj tu u stvari više u lijevo ili manje. Ovo je veći u stvari. Ok, sad idemo crtat. Kaže manje od minus 3 petine. Stavite ovakav znak tu i ovako šatirate, iscrtkavate. Ovaj drugi kaže x veći od minus 1 trećine. Znači ovaj znak, kontra nagib i druga boja. Ti se oni sjeku, nigdje x element praznog skupa pišemo. Nema rješenja i to nam je taj. Nije težak, ali to su prvi zadaci gdje treba pobrati bodove da ne bi dobili jedan na testu. I to vam je to.